Na prvoj godini se upisalo čak više od stotinu, više od stotinu studenata. Kad vidite koliko su oni bili željni znanja, potrebe da sudjeluju u raspravi, da sudjeluju u konzultacijama, u seminarima, to vas je vuklo da radite. Sve velike stvari nastanu s idejom. Bila je vrlo izrazita društvena potreba osnivanja novinarstva na našem sveučilištu. Treba projekt uraditi koji bi mogao zadovoljiti i interese i budućih studenata, koji bi mogao zadovoljiti interese trenutka, razvitka jednog društva, jedne zajednice i naravno da se krenulo sa izradom elaborata za studij novinarstva. Najzaslužniji za prve razgovore su svakako današnji rektor Zoran Tomić, Pavao Novosel, Nedeljko Kojundžić i Marko Sapunar. A mora da su oni ti početnici koji su susreli u Zagrebačkoj. Gospodin Zoran Tomić je došao u Split sa molbom, čak nalogom, da pripremimo kompletan program studija novinarstva za sveučilište u Mostaru. Vizija je bila jasna, razviti studij novinarstva za potrebe ovog društva ovdje u Bosni i Hercegovini, u Hercegovini, inače u Mostaru i šire. A onda nakon vizije trebao je lider. Meni je sad teško reći tko je tu stvarni lider bio. Je li to profesor Sapuna, je li zapravo profesor Novosel, ili je polovalentni i vrlo veliki profesor Nedeljko Kojundžić. Zapravo mislim da su sva trojica različita i da su sva trojica imali podjednaku ulogu unutar realizacije ovog projekta. Tada je bio rektor Zdenko Korotić, profesor koji smo prenijeli ideju, koji je prihvatio ideju, a rekao da mora prvo naći novac tada u 30.000 maraka kako se otvorio taj novi studij ili centar. Još je bila Herceg Bosna, a predsjednik je bio gospodin Krešmić Zubak, a bilo je današnji rektorat. Otišli smo kod njega Zdenko Lučić, Zoran Tomić i ja. Predsjednik Zubak je odmah prihvatio i mi smo otišli rektoru reći da smo pronašli novac, da će gospodin Zubak institucije platiti novce, i to su neki početci. Bilo bi pošteno reći da je infrastrukturu tehničku, ali i puno širu infrastrukturu dala Zaklada Hrvatskog državnog zavjeta. I znam da je osobno Zdeslav Milas, danas profesor, inicirao edukaciju na području komunikacija na ovom prostoru. Ta inicijativa kroz navedene profesore i nas koji su mogli imati tehničku ulogu ovdje dala je rezultat. Vrlo važnu ulogu je odigrao tadašnji rektor, prvi rektor sveučilišta u Mostaru, profesor dr. Zdenko Kortić. Početkom listopada nazove nas iz rektorata jedna službenica, djelatnica, i kaže: vama predavanja započinju drugi tjedan. I drugi tjedan predavanja stvarno započela. Prvo predavanje sam imao ja uvod u novinarstvo sa asistentom gospodinom Zoranom Tomićom, današnjim rektorom i profesorom. Nikad se više nisam pripremao za nastavu nego tada. Zašto? Zato što sam manje znao. Nisam mogao improvizirati, nisam imao iskustva da pričam crtice iz života. To su radili profesori, mi smo se njima divili. Komunikologiju je predavao profesor Novosel sa asistentom Frajikom Skokom. Volio sam komunikologiju od početka, čim sam to vidio ime kao jedan kolegi. I normalno, i sam sam razmišljao, je li to za mene, nije taj kolegi za mene, što ta kolegi znači, a moram reći, uz taj 25 godina, moram reći da sam ja zano osobno rastao, sazrijevao u razmišljanjima, pa čak i učeći pisati, jel, bez obzira što sam znao slova i neke rečenice slagati prije. Predmet kolegi radio, predavao je Kujundžić, Nedeljko Kujundžić, sa Vegom. Vego je bio asistent. Čak se tada je na studiju priključio bio i Jozo Pavković, on je bio novinar i urednik Večernjaka. To je bio početak rada studija novinarstva.
To je bio centar za studije novinarstva, a prostorije su bile u kampusu u sredini jedne, u jednoj maloj zgradi. Referentni fakulteti su nam bili studiji novinarstva iz Republike Hrvatske. To nam je omogućilo da mi uradimo svoje programe, da krenemo. Ako vam kažem da je to bila jedan preslik studija novinarstva u Zagrebu, sa svim elementima koji su bili potrebni, ništa nije izostavljeno. I zbog toga je kvaliteta studija novinarstva u Mostaru na vrlo visokoj razini. I sreća je što je tadašnji vizionar, upravitelj zaklade u Mostaru, tada Zoran Tomić, vidio da taj studij novinarstva je potreban, neophodan i da je to daleko važnije nego neki drugi studiji koji su se također nudili da se u Mostaru utemelje. I zašto je to bilo tako? Jer bilo je poratno vrijeme. Trebalo je educirati ljude kako, na koji način komunicirati, kako se ponašati. Vrlo važna odluka rektora Koreća je bila da taj projekt koordinira profesor doktor Velimir Lazdiba. I u tim imenima u početku se sublimirala ideja i vizija i liderstvo. I došli smo do jednog programa koji je zaživio i koji je danas slavi 25. rođendan. Imali smo svijest o potrebi novinarstva kao društvene discipline, znanstvene discipline i imali smo pogotovo tada potrebu afirmacije hrvatskog jezika, hrvatske kulture itd. Na temelju tih uporišnih točaka mi smo gradili i koncepciju, kasnije planove i programe, a što bi je drago spomenuti, posebno smo gradili programe u kojima bitno odlučuju o posljedicama izborni predmeti. Studij novinarstva potaknuo jedan broj osoba da se bave znanstvenim radom, da uče, magistriraju, doktoriraju, kako bi se punopravno uključili u razvoj ovog studija. Da nije bilo studija, možda neki od nas, možda i ja osobno, možda i drugi, ne bi nikada imali znanstvenu karijeru. Mi nismo imali platforme do tada. Puno mi je značio, sigurno. Možda više meni pomogao nego ja njemu. Opravdali smo i potrebu za kadrovima, stekli kadrove, ali isto tako na jedan stručan, relevantan način istraživali prostor Bosne i Hercegovine koji je bio posebno u hrvatskim sredinama i neistražen, a jako potrebno ga je bilo istražiti. I taj studij, naravno, razvijajući se kroz profesore, razvijao je jedno šire komunikacijsko područje. On je temelj onoga što mi danas imamo na sveučilištu, a moram reći, on je temelj i onoga što se stvorilo u društvu. Jedna vrlo snažna komunikacijska svijest i potreba da se komunikacije unutar medija ili u širem kontekstu podignu na jednu višu razinu, jednu profesionalnu razinu koja će služiti društvu. Pa novinarstvo je jedno od najdugovječnijih studija na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Ono je dalo toliki obol u formiranju uopće cijelog tog društvenog polja, da tako kažem, znanosti kao takvih, a i naravno u društvu je oblikovalo i na kraju krajeva obrazovalo i formiralo toliki broj ljudi koji su se bavili medijskim poslom u različitim formatima i u različitim institucijama, da je jednostavno nemjerljiv, da tako kažem. A studij novinarstva kao takav je postao i generator znanstvene, dakle i publicistike, istraživanja koje se upravo tiču i društvenih znanosti u globalu, a i specifikuma novinarstva kao ipak znanstvene discipline.
Moram reći da sa studija novinarstva, dakle, ja sam studirao sa djecom koja su vjerojatno bilo 10, možda i 15 godina mlađa od mene. I to jedno novo iskustvo, moram priznati da me je s te strane obogatilo. S druge strane me je obogatilo, dakle, suradnja sa ljudima koji su ovdje predavali na ovome fakultetu, odnosno studiju novinarstva. I pri tome stvarno želim istaknuti nekoliko imena, ukoliko se slažete. Dakle, prije svega gospodin Smiljko Šagolj, kojega sam obranio i magistarski rad. Dakle, to je čovjek koji mi je bio i urednik za vrijeme radija televizije Herceg Bosne i čovjek kojega sam na izvjestan način smatrao svojim televizijskim ocem. Dakako, tu je i gospodin Milan Vego i brojni drugi, da se ne uvrijede, ali to su ljudi s kojima sam ja također radio i na neki način sam živio istu priču, odnosno jeo sam isti kruh kao što su i oni jeli. I moram priznati, dakle, da me studij novinarstva, bez obzira što neki kažu, ok, naravno da je bitna praksa, bez prakse ne ide. Ovaj studij je, usporedio bih ga možda sa neki se možda, da se ne shvati pogrešno, dakle, usporedio bih ga sa nekim studijima poput medicine, poput računalstva ili neki drugi studija gdje jednostavno bez prakse ne možete napraviti ništa. Netko ko nije operirao ili nije razrezao čovjeka ne može postati liječnik. Tako ni novinar ne može bez jednog reza, makar na filmskoj traci, po znacima navoda virtualno rečeno, ne može postati dobar televizijski novinar. Ovo vam daje dobar temelj da nastavite dalje i to je ono što zapravo mislimo o studiju novinarstva. Vrlo dobar temelj za iskorak. Idemo dalje u Žir po Dalmaciji. Jedno iskustvo na kojem sam zahvalna zato što me je dovelo da danas budem tu gdje jesam, da budem jedna radijska voditeljica u Hrvatskoj. Bilo je jako lijepo i poučno slušat sve naše profesore koji su prije svega većina njih i iskusni novinari, koji su nam nekako iz prve ruke davali i savjete i zaljubili nas u medije, zaljubili nas u radio, u televiziju, u tisak. I evo, mene prvenstveno su zaljubili u radio. I ono što je bilo jako dobro u svemu tome je zapravo taj praktični dio nastave, gdje smo mi zapravo imali priliku iz prve ruke vidjeti šta to znači biti novinar. Dobar dan, slušajte Studentski radio Sveučilišta u Mostaru. Imali smo priliku osjetiti što novinar radi, snimat priloge, pisat priloge za naš portal, snimat priloge za televiziju i snimat priloge za naš Studentski radio treći. I ono, sve u svemu jedno jako lijepo iskustvo. Teško je učiti ljude u hodu. Oni već tijekom studija, jako je bitno i jako je važno da imaju dobar dio uz teoriju i praksu, zato što je praksa ta koja prokrvljuje cijeli sustav novinarstva i moraju se već tijekom obrazovanja nove tehnologije koje se razvijaju sve brže i brže, novi alati se moraju naučiti, primjenjivati, a i ta teorija koja je sad već u nekim segmentima zapravo i dosta zastarjela se mora upgradeati na način da ljudi dobiju nove informacije i da se stvara taj jedan novi obrazovni sustav u samom obrazovanju budućih naraštaja novinara koji će pratiti i pokrivati sve, jer više ne postoji ona klasična podjela na tisak, na televiziju, na radio. A studij novinarstva je prije svega zanimljiv zato što spajamo novinarstvo iz svih područja. Od teorije do prakse, od različitih oblika i odnosno svega onoga što predstavlja novinarstvo. Moram istaknuti koji svim studentima omiljenim je zapravo ovaj naš studio, upravo iz razloga što možemo pokazati sve ono što smo dosta teoretski naučili. Mostarsko sveučilište sa sveučilišnom televizijom SUM TV postaje produkcijsko akademsko središte. Studenti tako mogu proći sve dijelove produkcije i postprodukcije na ovoj televiziji, te se u potpunosti upoznati s cjelokupnim procesom proizvodnje programa. Temelj novog nastavnog plana i programa na studiju novinarstva je praktični rad, a praktični rad je moguć zahvaljujući tomu što smo na sveučilištu napravili naš medijski centar.
koji uključuje studentski, odnosno SUM Radio, portal SUM Sovu i Universitas Mostariensis, naše sveučilišne novine, potom na posljedku televiziju Sveučilišta u Mostaru, koja je jedno osvježenje i koja je ogromna novost u području visokog obrazovanja novinara. Televizija Sveučilišta u Mostaru napravljena je zahvaljujući pomoći i suportu našeg rektora, profesora doktora Zorana Tomića, kojemu ovom prilikom i zahvaljujem. Da nije bilo njegove pomoći, ništa od ovoga projekta televizije ne bi bilo, a to je danas temelj novog nastavnog plana i programa studija novinarstva i to je nešto što se treba istaknuti i što se treba znati. Što se tiče televizije Sveučilišta u Mostaru, tu studenti mogu naučiti kako snimati priloge, kako montirati priloge, kako uređivati emisije, voditi vlastite emisije i mogu učiti sve ono što je potrebno da budu sutra uspješni televizijski novinari ili čak da budu uspješni televizijski producenti, odnosno dakle, oni tehničari koji će raditi iza kamera. Programi moraju biti živi, oni nisu statični, naravno mijenja se društvo. Ja uzmem jedan lijepi primjer mlinara iz mog sela. Mlinar u mom selu nekad je mogao školovati svoga sina, rekne, u Beču. Danas postoji mlinar, postoji mlinca, postoji voda, a mlinar nema kruha. Mi moramo susjed pomoći. Zašto? Nije on pratio što se događa, nemaju ljudi više ili kukuruz u selu. A imaju tako sve u životu, a onda i medije normalno i programi moraju pratiti jer i moraju se mijenjati. Nisu oni statični, nego normalno prate svoje vrijeme, događaje i normalno da to vrijeme i događaje utječu kako bi ljudi koji studiraju stvarno na najbolji način mogli se osposobiti da prenose istinu cjelovito i da pomažu ljudima. Imajući u vidu one ranije planove i programe koji su se u aktualnom trenutku kada su donošeni mijenjali na način da se naglasak stavljao na praksu, ovaj trenutni plan i program je u tom smislu otišao najdalje. Dakle, ako pogledamo sam sastav studija, sudjelovanje ljudi u studijskom programu i način oblikovanja tih radionica, odnosno praktičnu nastavu, vidimo da je trenutni nastavni plan i program koji će biti u primjeni od sljedeće akademske godine upravo na tragu najviših standarda studiranja u EU i svijetu i nadam se da će upravo takav studijski program privući brojne studente i doprinijeti razvoju novinarstva na ovim prostorima. Mislim da je jednim dijelom čak i određeni iskorak u budućnost zato što ono što ćemo, možda nam nisu svi predmeti onako zašto će nam to na novinarstvu, ali zapravo kad pogledamo jednu ukupnu sliku, zaista su to predmeti i kompetencije koje su potrebne danas sutra jednome novinaru, odnosno magistru novinarstva i dosta se razlikuje od onoga što smo imali ranije i zaista smatram da će pružiti jedno moderno obrazovanje za kompetentne novinare za suvremeno tržište novinarstva kako je danas, odnosno kako nas očekuje. Studij novinarstva je zapravo u potpunosti uskladio i prilagodio vlastiti nastavni plan i program sa trendovima najrespektabilniji fakultetima i studijima novinarstva u Europi i svijetu. Dakle, radi se o toliko velikom kvalitativnom iskoraku da jednostavno on ne može ostati neprimijećen i u fakultetskoj i sveučilišnoj zajednici, a i u društvenoj zajednici, a plodovi takve vrste kvalitativnog iskoraka će se ubrzo vidjeti nakon nekog ciklusa oko 4-5 godina. Evo sad mogu govoriti i kao profesor studija novinarstva i kao profesor filozofskog fakulteta i kao rektor. Možda je najbolji indikator kada smo nakon 4 godine radili reviziju studijskih programa, a to smo usvojili prije mjesec dana na Senatu, dekan filozofskog fakulteta od 15 studija posebno naglasio studij novinarstva. Da je on doživio ne evaluaciju kontinuitet o kojem sam govorio, nego revoluciju. Koju revoluciju? Revoluciju standardima. S kim? Sa svijetom. Ja moram reći da sam preponosan kako taj studij danas izgleda, reći ćemo, na papiru. Ali vidio sam tko će sve izvoditi. Vidio sam koliko je praktičara uključeno unutra. Usuđujem se reći da ne poznam bolji studijski program od ovoga na svijetu, a
gledao sam, googlao sam, proučavao sam, analizirao sam za potrebe kreiranja i mojih kolegija. I to je, ja bih rekao, fascinantno koliko to dobro danas izgleda. I na kraju krajeva, iza toga stoje neki ljudi. Iza toga stoji pročelnik studija novinarstva Franjo Takač, dijete tog studija koji je bio student od mlađega studenta do docenta. I tu se primijetila ta emocija, ta empatija. To nije program koji je sukladan svjetskim standardima. To je program s ljubavlju. Današnje novinarstvo nema granice. Granice se jednostavno brišu. Od novinara se zahtjeva da zna raditi sve. A upravo takve profile stručnjaka, takve profile novinara mi smo danas u mogućnosti obrazovati na studiju novinarstva Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. I to je ono na čemu će ovaj studij opstati i to je ono prema čemu će ovaj studij biti u budućnosti prepoznatljiv i to je jedini ispravan način kako će se trebati obrazovati budući novinari. A šta da vam kažem, evo nakon ovoga svega ja mogu jedino studiju novinarstva dati peticu. Ja vjerujem da postoje studenti koji bi vam možda dali jedinicu, ali mislim da je to više do njih. Jer je Sveučilište u Mostaru i studij novinarstva je nama dao sve ono što je nama bilo potrebno da bi mi postali novinari, da bi se mi oblikovali kao novinari. Na nama je bilo koliko ćemo mi to iskoristiti. Na meni je bilo hoću li ja prije predavanja ići na studentski radio, hoću li se dizati ranije, na meni je bilo hoću li ja pisati te priloge za portal. Tako da evo, ja vam mogu dati čistu peticu zato što ste nam omogućili da imamo gdje biti novinari.